Nužno je zaustaviti pogrešne mjere kojima vlada vodi u propast hrvatsko gospodarstvo, kaže to predsjednik Hrvatske udruge radničkih sindikata Ozren Matijašević, koji za Dnevnik objašnjava zašto pretakanjem iz šupljeg u prazno smatra mjere kojima vlada ispunjava zahtjeve Europske unije o smanjenju proračunskog deficita. Željko Sabo danas je službeno predao vlast povjereniku Vlade Republike Hrvatske Damiru Grizelju. U Šumarskom muzeju u Bošnjacima je ove godine postavljena prigodna izložba povodom nadolazećih blagdana. Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Pratite Dnevnik Vinkovačke televizije. Hrvatska udruga radničkih sindikata pozvala je stručnu javnost i nevladin sektor da zajednički inzistiraju na promjeni ekonomske politike i zaustave pogrešne mjere kojima vlada vodi u propast hrvatsko gospodarstvo. Pretakanjem iz šupljega u prazno nazvane su mjere kojima vlada ispunjava zahtjeve Europske unije o smanjenju proračunskog deficita. Iz Hrvatske udruge radničkih sindikata istaknuli su da se porast trošarina i poreza na telekomunikacijske usluge odražava na rast cijena usluga i roba. To na kraju plaćaju građani kojima je kupovna moć u zadnjih 5 godina pala više od 20%, a trend pada se nastavlja, poručili su iz sindikata. Za Dnevnik Vinkovačke televizije o rezovima vlade i povećanju poreza i trošarina komentira predsjednik Hrvatske udruge radničkih sindikata Ozren Matijašević. Dobar vam večer, čujemo li se? Dobar večer, čujemo se, lijep pozdrav vama i gledateljima Vinkovačke televizije. Gospodine Matijašević, poručili ste evo kako povećanje poreznog pritiska samo ubrzava rasap gospodarstva i gubitak radnih mjesta, između ostalog, danas na konferenciji. Pa jasno je da je ovo nastavak štetne i apsolutno pogrešne ekonomske politike koja sa neodrživim poreznim presingom ima rezultira sa gubljenje radnih mjesta u realnom sektoru. Naime, oko 130 tisuća radnih mjesta u 5 godina ove krize dugotrajne je izgubljeno. Najveće žrtve su prerađivačka industrija, poljoprivredno-prehrambeni sektor, građevinarstvo. Znači sve ono gdje se stvaraju nove vrijednosti. I Hrvatska je, uz to što smo jučer onu žalosnu istinu doznali da smo 10. najgora ekonomija u svijetu, među 148 zemalja koje su promatrane, čija konkurentnost je promatrana, mi smo u svim važnim parametrima zauzeli izuzetno niska mjesta pri kraju. Po opterećenju gospodarstva zakonodavnim preprekama na 143. mjestu smo u 148 zemalja, po proračunskom rasipništu 123. mjesto, po efikasnosti u rješavanju sporova 140. 143. mjesto po utjecaju poreza na otvaranje radnih mjesta, 140. mjesto po negativnom utjecaju regulative na privlačenju stranih ulaganja. To su, nažalost, najbolje konstatacije hrvatske ekonomske politike koju promovira i ova aktualna vlada. Mi smo uz Grčku jedina zemlja Europske unije koja se zadužuje umjesto da apliciramo i tražimo sredstva iz socijalnih fondova Europske unije. Uz to se zadužujemo 4 puta skuplje nego što je to prosjek euro zone, a problem je tog zaduženja što se sredstva tako uprihođena, zadužujući sve nas, troše za održivost proračuna, za zadržavanje što duže vremena u tim udobnim foteljama. Umjesto puta i pravca kojega zaziva i Europska unija, koja je na koncu za razdoblje od 2014. do 2020. godine u svojoj strategiji namijenila 40% proračuna potrošiti u provođenju zajedničke poljoprivredne politike. Umjesto tog pravca Hrvatska i dalje ima krajnje negativistički i neprihvatljiv odnos. Možemo li reći da je totalno suprotni pravac, evo, kada je riječ o poljoprivredi? Posebno je u ovom kraju. Totalno suprotni pravac i dalje se direktno pogoduje uvoznom lobiju, rezultat čega su
I lošije i skuplje namirnice na našim policama trgovačkih lanaca u turističkim kapacitetima, a rezultat čega su i činjenice da željeznička infrastruktura i da željezničke linije se proglašavaju nerentabilnima. Zbog čega nerentabilnima? Zato što nema poduzetničkih aktivnosti, zato što nema proizvodnje i poznato je da je najjeftiniji, najbrži i najbolji prijevoz roba i usluga putem željeznice u Hrvatskoj. Očito ovi ruralni krajevi koji bi mogli živjeti i izvoziti i hraniti kako sebe, tako i ostatak Hrvatske sa proizvodnjom zdrave hrane, ne da im se zbog svih tih odnosno zbog pogodovanja direktno uvoznu lobiju, ne da se našoj poljoprivredi da dođe do izražaja. I zbog tih svih razloga sam i danas uputio javni apel stručnoj javnosti i nevladinom sektoru, svim udrugama, kako umirovljenika, naših branitelja koji su obranili Hrvatsku, nezaposlenih studenata, da se jasno i glasno suprotstavimo ovim potezima hrvatske vlade, a na koncu i najavili su da i dalje nastavljaju tim pogrešnim smjerom, pojačavajući porez, pravdajući se to sa nebulozama. Potpredsjednica vlade je rekla da se time spriječava udar na građane, a vrlo dobro znamo da će povišenje trošarina na gorivo utjecati rast goriva. Gorivo je u najvećem dijelu proizvodnje nezaobilazni faktor. Posljedica će biti rast cijena i onako siromašena većina građana Republike Hrvatske ne može više kupovati. Posljedica će biti gašenje radnih mjesta, znači opet posljedica će biti slabije punjenje proračuna, znači neodrživost proračuna. Dakle, niste ni u kom dijelu optimistični? Pa sa ovakvim potezima, sa nastavkom ovakve politike, svaki dan koji se izgubi šteta je sve veća. Svakog dana se gase radna mjesta umjesto da se radna mjesta otvaraju. Investicije bježe iz naše zemlje, nažalost nalaze mjesto u okruženju koje je puno konkurentnije nego Hrvatska za investicijske projekte i cikluse. Zato i zazivam promjenu te ekonomske politike, pa na koncu tome se pridružuje i predsjednik države, tome se pridružuje većina neovisnih ekonomskih stručnjaka, a najbolje od svega govore ove poražavajuće ocjene i ova nezabilježeno niska mjesta koje hrvatska ekonomija i hrvatska politika zauzima. Gospodine Matijašević, hvala vam na javljanju u Dnevnik Vinkovačke televizije. Djelomično s navedenim iz Hrvatske udruge radničkih sindikata možemo reći da se složio potpredsjednik vlade i ministar unutarnjih poslova Ranko Ostojić, koji je izjavio kako treba naći mjeru između onoga što Hrvatska treba učiniti po pitanju deficita i interesa kada je riječ o Europskoj komisiji. Određene granice koje Hrvatska može prihvatiti od strane Europske unije postoje, no naveo je Ostojić, ugrožavati se ne smije gospodarski rast. Odgovarajući na novinarsko pitanje, može li se politika voditi samorezovima, Ostojić je izjavio kako je uvjeren da Zagreb ima argumente koje bi Brisel trebao prihvatiti, tako da će se rješenje naći pregovorima. Nakon što je od strane Vlade Republike Hrvatske razriješen zajedno sa svojim zamjenicima dužnosti gradonačelnika, Željko Sabo danas je i službeno predao vlast povjereniku Vlade Republike Hrvatske Damiru Grizelju. U vrlo kratkom obraćanju novinarima, no i gradskim pročelnicima i direktorima gradskih ustanova, sada već bivši gradonačelnik naveo je kako grad predaje s pozitivnim saldom na računu. Povjerenik Grizelj je pak, obraćajući se novinarima, pojasnio kako je prvi korak napraviti uvid u financijsko stanje grada. Najavio je da će se i dalje financiranje odvijati prema proračunu iz 2013. godine. Zahvaljujem Vladi Republike Hrvatske na svoje potpori koji su dali gradu Vukovaru. Nadam se da će potpori dalje. A sve je krenulo neizglasavanjem proračuna. Tko je za? Tko je protiv?
Raspušteno vijeće bez proračuna na Vukovar je bacilo novo svjetlo. Ubrzo je stiglo i očitovanje Vlade Republike Hrvatske, kojim Željka Sabu i njegove zamjenike razriješuju gradonačelničkih ovlasti. Vukovar je dobio povjerenika za obavljanje poslova iz nadležnosti gradskog vijeća i gradonačelnika. Damiru Grizelju danas je i službeno predana vlast. Gospodine Damire, evo ovdje je financijsko izvješće. Ja ti predajem ono što mogu garantirati, a to je sigurno da je to tako kako to piše, da je 5 milijuna i 800.000 kuna grad u plusu. Sabo je izrazio zadovoljstvo radom tima koji je sudjelovao u projektu Vukovar te je omogućio funkcioniranje grada kao i pozitivno financijsko izvješće. Ono što će biti apsolutno prioritet, a to je redovno funkcioniranje grada i gradskih tvrtki, prije svega u interesu građana grada Vukovara, a isto tako i pravnih osoba koje djeluju na području grada Vukovara. Sabo je ujedno predao i pisani primjerak projekta Vukovaru u kojem se nalaze svi projekti ključni, kako kaže, za nastavak razvoja grada na Dunavu. Trebat će mi vremena naravno da se upoznam sa svim projektima koje stoje u gradu Vukovaru i također moram se malo naravno upoznati sa financijskim stanjem što se tiče samog grada. Odrednica financiranja grada Vukovara bit će proračun iz 2013. godine. Naravno ćemo realizaciju svih projekata koji su u tijeku, ali ovisno o financijskim sredstvima. I dok Vukovar u susret prijevremenim izborima ima novo privremeno vodstvo, Željko Sabo odlazi no ne nužno u političku povijest, najavljuje borbu u izbornom ringu, no pred njim je ona puno teža, sudska bitka. Kada je riječ o radu SDP-a, nakon svih događanja u gradskoj upravi, bivša zamjenica vukovarskog gradonačelnika Danijela Stanković najavila je kako će se ovoga tjedna gradski odbor SDP-a Vukovara sastati i donijeti odluku o tome tko će biti kandidat na predstojećim izvanrednim izborima za gradonačelnika, zamjenike i za listu gradskog vijeća Vukovara. Iz neslužbenih izvora doznajemo kako već postoji imena kandidata koji bi mogli pretendirati na gradonačelničku fotelju. Kalkulira se o dva imena vašem i gospodina Bošnjaka? Pa ja ne mogu kalkulirati, to donose određena tijela stranke. Kod nas postoji određena hijerarhija, ipak je to politička stranka i to stranka koja je na vlasti, ima svoja pravila. Kao što sam rekla, na vrijeme ćete sve saznati, a mi smo do sada imali posla i oko ove primopredaje dolaska povjerenika i naših razrješenja. Dugo smo ovdje, tako da je to sve trebalo pripremiti, spremiti i dovesti čovjeka na čistu, gotovu situaciju da može nastaviti normalno raditi, tako da su obila pitanja oko kojih se još za sada nismo bavili, ali evo do kraja tjedna vjerujem da ćemo imati prave informacije. A u nastavku dnevnika donosimo pregled ostalih aktualnosti. 50-ak povjerenika sindikata hrvatskih željezničara prosvjedovalo je danas zbog otpuštanja stotina radnika HŽ Carga i HŽ Putničkog prijevoza, tražeći da se umjesto otkaza restrukturiranje provede uvođenjem nepunog radnog vremena gdje god je to moguće. Sindikat se protivi otpuštanju 804 radnika HŽ Carga kao i namjeri daljnjeg otpuštanja dodatnih 950 radnika HŽ Carga i kćerinskih društava. Nezadovoljni su i zbog nekvalitetnog reda vožnje vlakova i namjere otpuštanja radnika iz HŽ Putničkog prijevoza. Minsko-eksplozivne naprave i dalje predstavljaju opasnost unatoč i više nego zadovoljavajućoj provedbi programa razminiranja minski sumnjivih površina. Tijekom jučerašnjeg dana prilikom obrade poljoprivrednih površina u Njemcima i u Vinkovcima izorane su protupješadijska mina i termobaterija za strijelu. Također, osoba iz Tovarnika je pospremajući pomoćne prostorije uz obiteljsku kuću pronašla dvije ručne bombe i 110 komada streljiva za automatsku pušku. Kolika su prijetnja minsko-eksplozivne naprave vidljivo je iz podataka da je u minskim poljima diljem Hrvatske od 1991. do 2014. godine ukupno stradalo 1978 osoba, od čega 511 smrtno. Njemačka je zamrznula program zapošljavanja mladih Europljana zbog velikog interesa u krizom opustošenim zemljama. Program je namijenjen građanima između 18 i 35 godina starosti i prvotno je trebao trajati do 2016. godine, ali je naknadno produljen do 2018. Sudionici programa dobivaju financijsku pomoć za pohađanje tečaja njemačkog u matičnoj zemlji i pomoć pri razgovorima za posao i selidbu u Njemačku radi posla. Između siječnja 2013. i kraja ožujka 2014. interes za sudjelovanje u programu iskazalo je gotovo 9000 mladih iz cijele Europske unije, navodi se. Većinu među njima čine mladi iz Španjolske, koji su poslali gotovo 5600 zahtjeva.
Na svom putu predstavljanja za EU parlament, kandidatkinja i potpredsjednica HSS-a Marijana Petir posjetila je općinu Bošnjak i tamo se susrela s vodstvom općine. Između ostalog razgovaralo se o projektima o budućnosti Bošnjaka, hrvatskom selu i poljoprivredi. Prilikom susreta s mještanima naglasila je kako će zaštita hrvatskog sela i seljaka biti jedan od njezinih važnih ciljeva na EU putu. HSS samostalno ili u koaliciji dugi niz godina obnaša vlast u Bošnjacima. Za HSS-ovku Marijanu Petir, kandidatkinju na koalicijskoj listi HDZ-a za EU parlament, posjet ovoj općini značio je i nove spoznaje. Kako bi se upoznala sa projektima koje razvija općina Bošnjaci, a koje planiram zastupati kada budem izabrana u Europski parlament. Naglasak na zaštiti hrvatskog sela i seljaka bit će jedan od ciljeva HSS-ove kandidatkinje na njezinom EU putu. Jer su to ljudi koji su sačuvali vjeru, jezik, identitet, nošnju i kulturu hrvatskog naroda, a isto tako im treba pomoći i financijski, ali i na sve druge načine da mogu nastaviti sa proizvodnjom hrane i da nastave čuvati hrvatski prostor. Općina Bošnjaci jedna je od rijetkih općina u kojoj se ne bilježi pad stanovništva. Poljoprivreda je osnov zanimanja mnogih. Dio stanovnika posao je pronašao u obližnjoj Županji. Općina je to u kojoj se dosta radi na komunalnoj infrastrukturi i nastoji život svih njezinih stanovnika učiniti što kvalitetnijim. Općinski čelnici sa svojom gošćom razgovarali su i na tu temu. Želim im pomoći osiguranju financijskih sredstava za društvenu, socijalnu i komunalnu infrastrukturu, jer onog trenutka kad će naša sela biti opremljena jednako kao i gradovi, kad će imati jednake sadržaje, onda ćemo moći reći da smo ispunili svoju zadaću i da smo osigurali našim čuvarima prostora dostojan život. I nadam se da će se to i ostvariti. Mi je iz Bošnjaka ovom prigodom i ovim dočekom obećavamo da ćemo ju podržati, a ona da će sve učiniti u Europarlamentu da nam svima bude bolje kako u Bošnjaka, tako i za kompletan ovaj ruralni kraj. Posjet Bošnjacima nije mogao proći bez upoznavanja Marijane Petir s nadaleko poznatom bošnjačkom šlingom. Ovoga puta svu njezinu ljepotu uz tradicionalni vez bošnjačanke su pokazale na otarčićima za svetenje. S posebnom pozornošću njihova gošća zanimala se za prekrasne radove i tehniku izrade. Tko zna, možda danas sutra ovakvu izložbu i upoznavanje s ovim tradicionalnim bošnjačkim bijelim vezom, po kojemu su nadaleko poznati, Marijana Petir organizira u Briselu ili Strasburu. A prije Brisela i Strasbura izložbu su imali priliku pogledati žitelji Vukovarsko-srijemske županije. Šlinga uz dodatak zlatoveza ili šarenog veza tek je dio bošnjačke priče ispričane kroz izložbu o tarčićima za svetenje. I ovoga puta organizaciju potpisuje udruga Bošnjački šlingeraj. I ova kao i sve dosadašnje izložbe za svakog posjetitelja odmor je za dušu i oko. Posebna je i po tome što se niti jedne izložbe nije ponovio uradak članica bošnjačkih šlingeraja, već su za svaku izložbu prionule na posao i svoje šlingerajske radionice iznjedrile nešto novo. Netko je prokomentirao vidjevši izloženo da je šteta što je ova izložba postavljena samo u Bošnjacima, jer ljepotu ovih radova i svo bogatstvo šlinge ukomponirano s vezom svakako trebaju vidjeti u svim dijelovima Lijepe naše od Zagreba do Dubrovnika. Šlinga je pronijela ime bošnjačkih vezilja nadaleko, a nije rijetko čuti da je i othranila i očkolovala mnoge Bošnjačane. Prvi put smo izložbu otvorili 2008. godine, ovo je sad već postalo tradicionalno, imamo oko 130 izložaka, znači sve su domaći rad, sve je šlinga, sve je po domaćem platnu, po tkanju. Zapravo onako kako se ovdje oduvijek radilo, jer u udruzi Bošnjački šlingeraji niti jednog milimetra ne odstupaju od tradicije, uvažavajući nove trendove. Desetak članica udruge Šlingeraj zaslužno je i za ovogodišnju izložbu. Koje radimo cijelu godinu, koje se pripremamo i evo na ovaj način obilježavamo Uskrs. Rekli bismo na najbolji mogući način, radom i tradicijom, s onim bez čega je Uskrs u Slavoniji nezamisliv. Jer svaka kućanica kada krene na svetenje jela, nastoji da košara bude što ljepše uređena i pokrivena najljepšim otarkom, po mogućnosti novim. U svakoj kući ima ih ponekoliko. Kada pogledate ove bošnjačke, poželite jedan od izloženih
bez obzira koliko ih imate u šifonjeru. S ovom lijepom pričom iz Bošnjaka stigli smo i do samoga kraja večerašnjeg izdanja Dnevnika. Naravno, vas pozivamo da i dalje ostanete uz program Vinkovačke televizije. Nakon emisije za one najmlađe, nikako ne propustite novo izdanje emisije Sraz, ali i uvijek aktualnu politiku uživo s početkom u 21 sat. Kroz emisiju vas večeras vodi kolegica Željka Maloševac. Hvala vam za pozornost, ugodna večer i doviđenja.